Hvala vam što ste došli. Dakle, danas imamo nekoliko ključnih poruka koje se tiču nedostatka strateškog pristupa upravljanja energetskim sektorom u Hrvatskoj. I evo, mogu odmah najaviti da ćemo ovaj tjedan, odnosno već danas, krenuti u prikupljanje potpisa za interpelaciju o radu vlade u sektoru energetike. Naravno, s obzirom da imamo, da su izbori bili nedavno, to bi bilo možda neuobičajeno, s obzirom da nije prošlo 100 dana od nove vlade, ali mi imamo zapravo vladu kontinuiteta, tako da smatramo da su sve ove točke o kojima ćemo zapravo i govoriti na raspravi o interpelaciji o području energetike, problemi koji se vuku godinama i zapravo su naslijeđeni još iz prvog i drugog mandata vlade Andreja Plenkovića. Pet ključnih područja koji se odmah tiču i naših pet hitnih zahtjeva za promjenu smjera u energetskoj politici Hrvatske jesu pitanja kao prvo investicija u infrastrukturu za prijenos i distribuciju električne energije. Drugo, pitanje solarizacije Hrvatske kroz promjenu regulative za građansku energetiku i investiranje HEP-a u solarizaciju krovova. Zatim, pitanje otkupa dionica INE u cilju dobivanja većinskog paketa za RH i promjena modela upravljanja INOM. Zatim, plan upravljanja kapacitetima LNG-a za potrebe javne opskrbe u Hrvatskoj. I posljednje, ali ne najmanje važno, možda i izrazito važno u ovom kontekstu u kojem smo danas, a to je izlazak Hrvatske iz ugovora o energetskoj povelji koji smo već nekoliko puta tražili. Naime, zašto je nužno dobiti odgovore od vlade u ovih pet područja? Iz razloga što, kao prvo, u pogledu investicija u infrastrukturu za prijenos i distribuciju električne energije, vidjeli smo neki dan kada smo imali takozvani blackout na području Dalmacije, dijelova Like i Slavonije, ali i blackout koji je bio i u nekoliko drugih država, susjednih država na Balkanu. Vidjeli smo koliko je infrastruktura osjetljiva i koliko je zapravo zapuštena i da evidentno nismo otporni na klimatske promjene koje nam se već sada događaju. Kada to govorimo, kažemo to i zato što je HEP i u svojim strateškim dokumentima isticao zapuštenost infrastrukture za distribuciju i prijenos električne energije, koji je jedan od ključnih argumenata zašto ne mogu, posebno na području Dalmacije, primati veće količine energije iz obnovljivih izvora energije, i zbog toga je danas Hrvatska na dnu ljestvice Europske unije po korištenju obnovljivih izvora, a posebno izvora solarnih izvora, dakle baš solarizacije, za razliku od nekih zemalja koje imaju puno manje sunca, a puno više energije crpe, dakle, iz solara. Napomenut ću ovdje dalje. HEP ODS preuzeo obavezu da će do kraja 2026. godine provesti, ja bih rekla za Hrvatsku zbilja, strateški projekt obnove infrastrukture na području Dalmacije, da će to biti financirano iz MPO-a. Međutim, s obzirom da je rok za potrošnju sredstava 2026. mi ne znamo šta se s tim projektom zbiva, da li se na njemu radi i hoće li se stići ta sredstva iskoristiti. Također, što se tiče druge točke, a u pitanju je regulativa za građansku energetiku, kao i regulativa općenito koja se tiče izdavanja dozvola za solarne elektrane. Reći ćemo dvije stvari. Prvo, zakon koji imamo ne potiče, nego ograničava građanske zadruge, građanske energetske zadruge, jer na apsurdne načine zapravo stvara administrativni teret ljudima koji se žele udružiti i sudjelovati zajedno na energetskom tržištu, a građani su. Druga stvar, dozvole, dakle, za poslovna ulaganja u solarne energane, čekaju se u prosjeku više od 200 dana. Mislim da smo po tome prvaci, vjerojatno, u cijeloj Europi.
Zašto se čekaju 200 dana su odgovori koje očekujemo dobiti od vlade upravo kroz interpelaciju. Još imamo dakle tri ključne stvari koje ćemo se dotaći u interpelaciji, to je pitanje INE, to je pitanje LNG-a i petrokemije i pitanje energetske povelje, ali evo kolegica će još nešto reći o